Po ovoj legendi vještica će sve koji ne lajkuje ovaj video za 5 sekundi pretvoriti u žabe i skuvati u loncu. Odmah ostavi lajk ako se želiš spasiti. 5, 4, 3, 2, 1, 0, spašeni ste! Česte ljudi, evo nas u novom videu i danas, kao što možete vidjeti po naslovu videa, svi znate da sam ne tako davno kupio vještnicu sa Deep Weba, koju sam ukrao leteću metlu. Ali prošlu noć ta vještica se pojavila na nebu. I cijelo vrijeme se smijala. Zaključio sam da će sada čim padne mrak, vještica ponovno doći po svoju metlu, ali ja joj neću dopustiti. Polako počinje zalazit sunce i samim time približava se vrijeme kad vještica dolazi. Ajmo sad, želim da u komentare odmah napišeš da li ću se uspjeti sakriti od vještica od u ovom autu ovako. Gledajte, on se cigan izležava, gledajte ovo. Ma ja znam da ćete vi svi u komentare napisat da ta vještica nema šanse da me pronađe, zato što je ona glupa. Idemo, vrijeme da cigan poleti. Buh te, slomi nogu, čovječe, sam ja normalan. Jo, ja stvarno ne znam šta ja radim, ja se ovdje glupiram, dok vještica svakog trenutka može doći, zašto gledajte, pa ovo je skoro mrak. Naravno, šalio sam se, ovo nije prava metla, fuck, glupa metla, znači, ajmo sad svi lajkujte video ako mrzite čistit svoju sobu, zato što ja mrzim. Ajde, odmah lajkuj ako mrziš čistit sobu. Imam, ja mislim, dobar plan, idemo izaći iz mog dvorišta, ovako, i idemo ovdje postavit metlu da namamimo ovdje vješticu i ovdje ću postav kamera na cesti, da snimimo vješticu kako ona izgleda, šta mislite kak izgleda, jel ima velik šešir i to, ajmo, idemo ovdje stavit metlu, dođite. Ona će misliti da je ovo prava njezna metla, nije zapravo, gledajte. Tako. Joj, ne mogu dočekat da prevarim tu vještnicu sa Deep Weba, znači sakriću se u auto, nema šanse da me skuži, svi u komentare pišite glupa vještnica. Zašto je glupa ono? Sada ćemo saznati nešto više o vještnicama i zašto su toliko opasne. Pratite me ljudi. Ovako, upravo sada ulazimo u podrum. Molim vas, pogledajte ovo sa moje lijeve strane. Ovako izgleda vještica zapravo. Vidite kako leti na ovoj metli preko mjeseca. Vještice se najčešće pojavljuju kada nebo sijeva, kada se munje pojavljuju. I vještice su stare, starice, osušene babe. Pogledajte kako izgleda jedna vještica. Samo što je ovo slikovni prikaz nacrtani, jako je strašna, ima zelenu facu, ali u nekim slučajevima ima samo običnu kožu, boju kože, ali je jako isušena i stara. Ona se bavi magičnim moćima, znači vještičare moćima i sakuplja moći i može napraviti, može vas pretvoriti u jabuku ili u miša. Toliko je opasna. Ako netko od vas nije znao, vještice su se pojavile u 13. stoljeću. Znate li vi kada je to bilo? To je toliko, toliko davno bilo i vjeruje se da više ne postoje. Ali ja sam dokazao da postoje. Preko Deep Weba neki čovjek, puno ljudi preko svijeta je moglo pronaći vješticu i prodati na Deep Webu, ali ja ne znam ko je toliko opasan da vješticu zatvori. Znate šta vještica sve moguće, može napraviti, pretvorit vas, može letiti, ima puno mogućnosti, zato je jako opasna. Sada kada smo saznali nešto više o vješticama, idemo vani se sakriti u auto i nastaviti sa mojim planom, zato što više nemam vremena. Ajde da provjerimo, gledajte, vani je već pao mrak. Ljudi, okej. Okay. Da, gledajte, vani se već smrklo, izgleda će padat kiša, idemo. Bilo bi bolje da što prije odem po svoju leteću metlu koju sam naravno ukrao od vještice sa Deep Weba, a ona se tamo čula, tamo na nebu je proletla neki dan. Idemo što prije u garažu, ljudi. Nadam se da je tamo još uvijek metla. Najveća greška koju sam ikad napravio je to da sam koristio leteću metlu po mraku. Zato je vjerovatno vještica došla po tu metlu. Ja sam leteću metlu od vještice stavio na najgluplje moguće mjesto. Nadam se da je unutra, ovdje, ljudi, definitivno. Razbi se frižider. Ovo me jako uplašilo, jer sam razbio. Malo se razbilo, u biti ovdje metla, kao što možete vidite, na najgluplje moguće mjestu, ali ja sam mislio na to da će vještica možda doći po mraku. I 100% sam siguran da vještica ne bi nikad došla ovdje u ovaj frižider po ovu metlu. Siguran sam da na prvi pogled ova metla izgleda obično. Ali ova metla može poletjeti svakog trenutka. Jel vidite ovu bašću? Tamo ću zavezati ovu leteću metlu. Ja svake sekunde mislim da će ova metla poletjeti, moram ja ako ću vrsto držati. Idemo je zavezati s ovom tu špagom, ljudi, ovako. Moram zavezati ovo, što jače, to bolje. Da ne odleti sama od sebe. Odlično, to je to. Sada ako je sama krene letiti ova metla, ne može nigdje pobjeći kad sam je zavezao. Gledajte ovo. Gledajte ovo. Zajebajem se, naravno, ljudi, zezam se. Dobro je, ali zamislite da je zapravo je poletila. To se dešavalo kad sam prvi put isprobao. Ja sam je namjerno sad bacio, šta ste mislili da je poletila, možda, svašta je moguće, ljudi. Ljudi! Osjetio sam kao da me povlači.
Srećom pa sam držao za ovo, što moram jako čvrsto držati za ovo, ljudi. Naravno, moj plan je da se sakrijem u auto ovo staro koje tu imam. Unutra ćemo se, ljudi, sakriti ovako. Kamera je snimila vješticu kako sjedi već neko vrijeme na ogradi i maše nogama. Vajda me neće skontat ova vještica, znači ovako ćemo se sagjet i nadam se da... Ljudi, jesi to čuo? Smijanje od vještice, ste vi to čuli? Idemo, brzo. Prati me, kamerman, idemo ovuda. Ovdje ćemo sakrit metu, dođi. Ovako, dođi, sad! Moramo zabit ovo u zemlju. To je to. Mislim da je ovo dobro, ljudi, ovdje metla. Stavit ćemo je ovako, naslonit ćemo na ovo. Mislim da će ovo biti dobro, ljudi, bježmo odavde. Čuo sam vješticu, idemo u auto se sakrit. Ulazimo unutra, ljudi. Okej, pa da ću se uspjeti sakrit kako treba. Zatvaramo vrata. Ovako, neću se zaključavati ovdje, ovdje se može zaključati s ovime. Zaključao sam se, fuck. Okej, idemo ovako. Sad svake sekunde mogu očekivati vješticu sa Deep Weba, tako da idemo se sad utišat. I javljam se kasnije ako se išta desi. Ljudi, moram ugasiti svjetlo. Vještica je došla, ljudi. Gasimo, čekaj. Ljudi, ono je vještica. Jel čujete smiranje, ljudi, gledajte. Tamo je vještica. What the fuck? Ljudi, ja sam se sakrio ovdje. Gledajte ovo. Ne. Gledajte kapu. To je vještica. Fuck, ide prema nama, ide. Sad imam priliku. Uzimimo štap. Ljudi. Udario sam ju. Unesvijestio sam vještice, ljudi. Ljudi, moram da im šta je sa metlom. Dobre, tu je metla. Izgleda vještica nije uspjela pronaći metlu. Unesvijestili smo je tako i treba, nikad neće se dočepati ove njezine metle koje smo je ukrali. Ljudi, ja ne mogu vjerovati da sam unesvijestio vješticu sa Deep Weba. Idemo je pokušati sad zavezat. Ne smijem je ostaviti samu! What the fuck? Ljudi, vještica je nestala! Šta? Kapu od vještice je na podu, ljudi! What the fuck? Ljudi, gdje je vještica nestala? Ljudi, ne. Ne, najsigurnije je da sad odem u kuću da me ne napadne, tako da idemo, ljudi. Ulazim u kuću, neću ovdje više ni ostati sekunde. Acka. Ljudi, počela je padat kiša. Čim se vještica pojavila, počela je padat kiša. Vidite koliko nevrijeme je vani. Dobro da sam ušao u kuću. Unesvijestio sam vješticu i počela je padat kiša vani. Ali čujete vi ovo, pogledajte. Gledajte ovo. Gledajte ovo, ljudi. Ja sam kriv za ovo, ljudi, gledajte što je ova vještica napravila sad sa svojim magičnim očima, gledajte kako je krenula oluja ići. Ja ne mogu vjerovat, ljudi. Moram pazit da me ne pogodi sad grom, da me ne pogodi munja. To je to, ja sam definitivno završio s ovom vješticom, znači vani pada ogromna jaka kiša, ja sam ovdje u krevetu kao što možete vidite, ispod deke, smrzavam se zapravo, ogromna oluja vani, tako da to je to, nadam se vam se svidio video, ako je, razvalite like i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Thank you.